Mi zapravo i dalje ostajemo u Njemačkoj. S nama je sada Srećko Matić, novinar Deutsche Welle, koji nas čeka u Düsseldorfu. Srećko, dobra večer, dobrodošao u Newsroom. Hvala Anka, pozdrav i vašim gledateljima. Srećko, 8 dana je prošlo od ovog razornog potresa u Petrinji. Tek jučer vlada je proglasila katastrofu, a premijer i ministri stalno im moraju odgovarati na pitanje je li reakcija države bila zakašnjela i zašto je na terenu došlo do kaosa. Nijedna zemlja nije ličena prirodnih katastrofa, no vjerojatno su različita iskustva kada je u pitanju reakcija države. Kako je to u Njemačkoj? Anka, apsolutno si u pravu, prirodne katastrofe se ne može spriječiti, neke se naravno ne može ni predvidjeti. To znaju ovdje isto u njemačkoj vlasti, njemački političari i predstavnici njemačke vlasti, no ono što je jedan od najvažnijih postulata u Njemačkoj kad se radi o prirodnim nepogodama ili elementarnim katastrofama kao što su potres ili poplave, Njemci imaju jako puno problema sa poplavama posljednjih desetljeća u više dijelova Njemačke, je ono što se dogodi prije katastrofe. Znači, sami krizni menadžment neke prirodne katastrofe ne događa se u trenutku kad se ona dogodi, već je ovdje pravilo da se to događa unaprijed. Znači da se radi na prevenciji koliko je to moguće. Znači, ne može se spriječiti, ali se može smanjiti posljedice prirodnih katastrofa, a to recimo u slučaju poplava znači da se prilikom izgradnje novih naselja i izgradnje infrastrukture vodi računa o tome da li se radi o području koje možda poplave jednoga dana mogu ugroziti, koliko su te poplave bile velike u prošlosti, koliko je potencijalno veliki rizik, da li postoji mogućnost da se to možda ponovi u budućnosti. I onda se rade razne preventivne mjere, podižu se naravno i nasipi i slično, ali te mjere funkcioniraju samo do određenog trenutka, znači ako je poplava veća nego što se moglo predvidjeti, dolazi naravno do šteta. A u tome upravo zapravo je ono što odlikuje uspješan krizni menadžment, niti virus, to smo govorili za vrijeme cijele ove pandemije koronavirusa, a sada vidimo i kod potresa ili poplava, nijedna vlada ne može spriječiti prirodnu katastrofu, ali kvalitetu menadžmenta, kriznog menadžmenta se može mjeriti po tome koliko je vlada i je li stvarno na vrijeme napravila sve ono što je mogla napraviti kako bi smanjila posljedice. Ovdje postoje krizni planovi, postoje linije alarma, alarmiranja, naravno službi u slučaju poplava, postoje planovi evakuacije, planovi tko dolazi na teren, postoje i pravilo da se po hitnom postupku, ovisno o kriteriju nepogode, formira naravno u hitnom postupku i krizni stožar kako bi netko na licu mjesta mogao operativno djelovati i to što je moguće brže, kako bi se što prije naravno i pomoglo samim ljudima. I država dosta radi na tome, recimo baš u slučaju poplava, već se nekoliko godina zapravo i prisiljava pod navodnicima građane da vode računa sami o svojoj imovini, da se osiguraju, to ovdje jedno od najvažnijih elementarnih činjenica i stvari, vidim da u Hrvatskoj to još uvijek ne funkcionira. A na koncu konca, Anka, i političari ovdje znaju da mogu profitirati od kriznog menadžmenta, ne samo što pomognu građanima, već i sebi. Poznata su dva vrlo dobra primjera u prošlosti. Recimo, nekadašnji gradonačelnik Hamburga, Helmut Schmidt, zahvaljujući upravo kriznom menadžmentu velike poplave u Hamburgu, postao jedan od najlegendarnijih njemačkih političara, kasnije i kancelar. Kancelar Gerhard Schröder je prije 15-ak godina upravo vrlo spretnom i brzom reakcijom nakon poplava na istoku Njemačke, doslovce u fotofinišu, preokrenuo predizbornu kampanju i uspio preteći kandidata Unije Edmunda Stoibera i postati ponovno kancelar. Da, zanimljivo, mogli bi što šta i učimo, a i uvijek dobrih primjera ima u Njemačkoj. Što se tiče ove konkretne situacije u Hrvatskoj, naravno Hrvatska dobiva i dobila je pomoć od velikog broja zemalja. Kako i na koji način je pomogla Njemačka? Postoji nekoliko različitih kanala preko kojih pomaže Njemačka, znači i njemačke vlasti, ali i njemački građani, ali i Hrvati, recimo, koji ovdje žive u Njemačkoj. Klasični primjer je taj mehanizam za pružanje pomoći u slučaju prirodnih katastrofa. To je mehanizam Europske unije. Taj mehanizam je hrvatska vlada alarmirala već po podacima koje sam dobio i iz mojih izvora. Već znači na sam dan potresa u popodnevnim satima ministar Božinović je poslao dopis tom Europskom centru za koordinaciju, zatražio je hitnu pomoć iz zemalja članica, među njima je i Njemačka. Napisao je naravno što u tom trenutku Hrvatskoj treba, radilo se o šatorima, vrećama za spavanje, svjetiljkama ili slično. I nakon toga, znači,
Taj centar za koordinaciju ERCC, on koordinira samu pomoć, on šalje dalje vladama zemalja članica, između ostalog je Njemačko, i taj dopis je stigao u Njemačku, znači istu večer, i njemačka vlada je, odnosno njezina služba zadužena za pomoć u katastrofi, alarmirala sve savezne zemlje, sve savezne institucije i sve one koji zapravo u takvim slučajevima pomažu, da jave što zapravo mogu učiniti i poslati pomoć Hrvatskoj, i nakon toga se sve to šalje hrvatskim vlastima, koje onda moraju ponovno biti aktivne i reći što im zapravo treba od koga, kako se naravno ni pomoć ne bi duplirala i stvarao dodatni kaos na terenu. To su strukture upravo napravljene s ciljem da se prevenira taj kaos na samom terenu. To je jedan od načina pomoći. Postoje i brojni bilateralni instrumenti. Recimo, Njemačko ministarstvo vanjskih poslova je upravo na temelju te bilateralne suradnje poslalo odmah zajedno sa Crvenim križom pomoć od 200.000 eura kojim se pomaže ljudima na terenu. Brojne vatrogasne službe u Njemačkoj, recimo iz Baden-Württemberga, zahvaljujući svojoj suradnji sa nekim hrvatskim gradovima, poslali su također pomoć. Pomažu i brojne institucije, humanitarne organizacije i ljudi, naravno, koji su možda i sami Njemci, koji su privatno povezani s Hrvatskom ili jednostavno imaju simpatija prema Hrvatskoj. A sada se spominja upravo te pojedince, udruge koji pomažu izvan granica Hrvatske, naravno i u Njemačkoj gdje živi velik broj iseljenika. Dakle, i na taj način se ljudi žele organizirati, žele na neki način doprinijeti ovoj postpotresnoj situaciji koja je sada u Petrinji okolici, što je iznimno teško. Dakle, koliko takve vrste pomoći dolaze iz Njemačke? Jako puno. Ovdje živi jako puno Hrvata. Po službenim podacima negdje oko 400.000 hrvatskih državljana je prijavljeno u Njemačkoj po podacima njemačkih saveznih vlasti. Po nekim neslužbenim informacijama koje sam ja dobio i koje su bile prezentirane hrvatskom predsjedniku Milanoviću kada je bio u posjetu u Berlinu prije nekoliko mjeseci kod njemačkog predsjednika Steinmeiera, u Njemačkoj živi po tim neslužbenim podacima negdje oko 700.000 ljudi koji su na neki način povezani s Hrvatskom ili potječu sami ili njihovi roditelji iz Hrvatske. Jako puno je ljudi koji pomažu, znači čim su stigle vijesti o potresu, ljudi su se angažirali upravo iz tog humanitarnog poriva jer su htjeli pomoći što prije ljudima na tim pogođenim područjima. Mnogi ljudi potiču naravno iz tih krajeva ili imaju rodbinu, žele pomoći. To je ogroman val solidarnosti preko hrvatskih župa koje su se jako pozitivno angažirale ovaj put. Jedna od najvećih i najuspješnijih akcija baš pokrenuta je u Berlinu gdje je Frazonko Tolić pokrenuo preko PayPala akciju. Do sada je skupljeno nekoliko stotina tisuća eura. To je po mom mišljenju vrlo pozitivno i način na koji crkva doista i preko svog rada na terenu doista propagira to pravo evanđelje, pomoć ljudima u nesreći, a ne recimo bavljenje nekim stvarima koje nisu naravno u primarnom krugu djelovanja crkve. Recimo, Fratolić je poznat u njemačkoj i njemačkoj javnosti već neko vrijeme. On je prije 2 godine i organizirao mise zadušnice za praljka, zbog čega je dobio i ukor Stuttgartske nadbiskupije, i tada mu je nadbiskupija zabranila zapravo politizaciju crkvenih prostora za održavanje takvih misa. Međutim, ovo je vrlo pozitivan potez koji Hrvatska zajednica u Njemačkoj pozdravlja. Ima iskreno, Anka, i dosta skepse. Razgovarao sam ovih dana i sa puno ljudi u Njemačkoj, Hrvata koji već jako dugo pomažu i humanitarno, surađuju i s hrvatskim vlastima. Vidi se da postoji određena skepsa prema nekim institucionalnim oblicima pomoći. Jedan od klasičnih prigovora je da hrvatska vlast još uvijek nije ukinula porez na donacije koje se daju Hrvatskoj, odnosno pomoći hrvatskim građanima. Ima i dosta skepse oko toga gdje ta pomoć odlazi. Samo nekoliko citata iz mojih izvora. Radije ne donirati izravno, već posuditi, tako da se ta oprema recimo jednog dana vrati. Ljudi su očito imali vrlo loših iskustava, ali pokazat ću vam sad zapravo jedan zanimljiv primjer. Ljudi koji su porijeklom iz Hrvatske, koji su došli u Njemačku i koji su se sami angažirali, pošto sam sam, probat ću samo prebaciti kameru, samo trenutak. Ja se nalazim dakle u Düsseldorfu, u jednom kvartu, u poslovnim prostorima jedne obitelji koja potječe iz Hrvatske. Ovo je zapravo njihov poslovni prostor, njihovi uredi, koji su se pretvorili zapravo u skladište humanitarne pomoći. Nadam se, vani je jako mračno i nadam se da ipak se može vidjeti kako to trenutno izgleda. Znači, poslovni prostor u kojem inače rade na svojim projektima, radi se o recimo obnavljanju automobila, oni su pretvorili zapravo u skladište. Sasvim spontano sa svojim prijateljima su proteklih dana nakon prvih vijesti o potresu organizirali se privatno i
preko propagande od usta, doslovce uz pomoć župne zajednice ovdje u Dizelorfu. Organizirali su pomoć, ja ću se samo prošetati, možda da vaši gledatelji steknu dojam o čemu se zapravo radi. Pomalo možda izgleda preko televizije dosta kaotično, ali ljudi su naravno u tom valu solidarnosti svi nahrupili ovdje. Rekli su mi moji domaćini da su jednostavno ljudi dolazili masovno, da je nastala cijela gužva na ulici, da je bilo potrebno regulirati i promet. Ovdje su posvuda kutije sa kojekakvim stvarima, higijenskim potrepštinama, hranom, nekim instrumentima, čak i nekim stvarima koje oni ne znaju čemu to zapravo i služi. Ljudima vjerojatno ne može ni pomoći u ovom trenutku. Dosta je odjeće koja vjerojatno sada na samom terenu i nije potrebna. Znači sve je zakrčeno. Prošli vikend su odvezli prvu turu u Petrinju, a za nekoliko dana bi trebali odvesti i drugu. Evo, tu su oni. To je obitelj Vukoja, Klaudija i Josip Vukoja. Ja ću ih sada pitati zašto su se zapravo angažirali, kakava je bila motivacija i kako su uopće saznali za potres i što im je bilo prvo u glavi kada su čuli vijesti iz Hrvatske. Pa prije svega dobro reći vama i vašim gledateljima N1 televizije. Pa ništa, odgovor je jako jednostavan. Znači, prvi jedini osnovni cilj je bio pokušati tim jadnim unesrećenim ljudima pokušati pomoć na bilo koji način, pa evo, ba, slanjem tako nekakvih pomoći koje im mogu dobro doći. Vi ste, kako sam uspio saznati prije ovog razgovora, kada sam došao tu kod vas, vi ste i obiteljski povezani s Petrinjom, imate rodbinu dolje? Tako je, da. Da, tako je, pa moj brat i sestra žive obodvoje u Petrinji, znači sestra živi točno u Petrinji, a brat živi u Brestu, znači to je prvo selo preko Kupskog mosta do Petrinje. Kako je to izgledalo, znači, na samom početku kada ste odlučili pomoć ljudima? Što ste napravili, kako je zapravo cijela akcija krenula, gospođo? A evo ovako, muž je organizirao sa svojim momcima NK Kroacije da napravu jednu akciju gdje smo se nadali možda jedan, dva transporta to transportirati, ali kad smo vidjeli koliko ljudi donose i koliko su ovdje izložili kartona i stvari i svega toga, mi smo jednostavno bili iznenađeni, tako da se nismo tome toliko nadali da će biti. Ali eto, u svemu dobro smo uspjeli, samo eto sada naše skladište je tu. Ovo je naravno vaš poslovni prostor, vi ovdje inače obavljate svoje poslovne djelatnosti. Imate li jednostavno i sada i problema logističkih, što sad s ovim svim stvarima? Imate li ikakvu pomoć recimo i od hrvatskih predstavništava u Njemačkoj, konkretno recimo od veleposlanstva ili konzulata? Pa da, imamo, trenutno smo u fazi pokušati organizirati sljedeću turu, sljedeći prijevoz. U biti pokušat ćemo, ako je ikako moguće, nabaviti jedan kamion i koji će više sad, pa da to pokušamo prevesti. Evo, ja sam malo prije upravo sa veleposlanikom iz Berlina telefonirao i evo on se isto ponudio, tako da će nam vjerojatno i on organizirati jedan kamion i mogućnost prijevoza što prije u kriznom pogođena područja. Ono što je zanimljivo da vi, gospodine Vukoja, ne živite baš tako dugo u Njemačkoj. Vi ste zapravo u Njemačku došli početkom 90. godina kao izbjeglica. Da, točno. Pa ja sam početkom 90. točnije 93. iz ratom pogođene Bosanske Posavine napustio svoj dom i evo velimo 93. sam tu u Njemačkoj. Tako da i ja na osobnom vlastitom iskustvu znam što to znači ostati bez svog doma, da je to bio još jedan dodatan motiv da pomognemo tim jadnim i nesrećenim ljudima dolje u kriznom podređenom području. Gospođo, vi ste dosta pomagali proteklih dana ovdje. Kako se osjećaju Hrvati recimo u Njemačkoj koji su tu došli donirati stvari? Što oni kažu, žele li dalje pomagati nakon što se naravno počne i sanirati štete kada se počne i ponovno obnavljati? Da, mislim, ljudi još i danas još donose puno stvari. To, mislim, prva akcija je bila, ja mislim da je sada hrane i higijene, pogotovo robe, dosta. Ja bih vas molila da više ne donosite, jer sada im je stvarno
bitno da se novčano pomogne, jer u biti imaju dosta hrane i higijene i robe za obuć, jer sami dole u Hrvatskoj na Caritasu ili bilo gdje nemaju s tom robom. Zato bi bilo sada stvarno dobro i apel još jedan puta da se više ništa ne skuplja ovdje, da se ova tura još odvede i sada stvarno u novčanim, tako rekuć, u novcu da se pomogne ljudima. Dopustite mi samo kratko da se nadovežem na suprugu ovoga. Ona to kaže zato što mi još uvijek doživljavamo da mi ujutru ili popodne dođem tu pred svoj ured i pred vratima pronađemo 4-5 kartona, znači ljudi znaju za ovo, za našu adresu i bez našeg znanja ostave ovdje pred vratima ovoga, žele pomoć, misle da trenutno sad tu nikog nema, pa velim, znači mi još uvijek nalazimo robu pred vratima ovoga, ljudi još uvijek donose i doniraju. Hvala vam puno na ovim informacijama i puno uspjeha u humanitarnoj akciji dalje. Hvala vama. A Anka, samo znači onda za kraj, u zahvalu mojim domaćinima, jedna mala kratka informacija. U ovoj akciji pomoći ne sudjeluju naravno samo Hrvati u Njemačkoj. Obitelj Vukoja je te informacije podijelila sa svojim prijateljima. Jedna od zanimljivih informacija je da su se u cijelu akciju uključili i njegovi prijatelji s nogometa iz kluba koji okuplja i Srbe iz Düsseldorfa. Hvala Srećko tebi i tvojim gostima na ovoj lijepoj pozitivnoj priči koja dolazi, kažem, ne samo iz Njemačke, nego doista sa svih strana svijeta. Sve će to biti dobro došlo, korisno za građane Petrinje kojih čeka jedan neizvjesni put prema budućnosti, prema domovima koji se tek trebaju obnoviti. Hvala ti za danas. Hvala vama.